Sportski odsjek namjera Alfa Mike India Hotel, dozvolite izlog na stazu 28 i poljetanje. Mike India Hotel, slobodan izlazak na stazu i slobodno poljetanje. Provjera u redu. Total 1000 Hub lights on, radionics set, autopilot off, flaps 10, parking brake release, post closed. Sportski odsjek namjera Alfa Mike India Hotel, dozvolite izlog na stazu 28 i poljetanje. Mike India Hotel, slobodan izlazak na stazu i slobodno poletanje. VFR ruta po vašem planu. Isto tako odredite si visinu s obzirom da ste VFR let. Prekontrolirajte sve u kabini prije poletanja. Slobodno poletanje. Sportski odsjek namjera Alfa Mike
India Hotel, slobodno poljetanje, izlaz na stazu 28, određena visina po ruti 3000 fita, odredište Klisa, nakon toga slobodno po ruti. Mike India Hotel. Hrvatski otak 9 Alpha, Mike India Hotel, izlaz na stazu 28. Up 10, landing lights, avionics on, tencija, ovdje mi je altitude 10-20 i opremi. Da, može, poljetanje. Power set, 2300 RPM. Landing lights off. Lijevi zaokret do 1000 fita. Trnaest 21. Poljski odsjek, 9 Alpha, Papa Alpha November, dozvolite početak rada u zoni. 9 Alpha, Papa Alpha November, slobodan početak rada, javite za završetak. Javite za završetak, Papa Alpha November. Niner Alpha, Mike India Hotel, dobar dan. Niner Alpha, Mike India Hotel, Toranj Osijek, dobar dan. Toranj Osijek, dozvolite slijetanje na Klisu i opskrbljivanje govorom, Mike India Hotel. Niner Alpha, Mike India Hotel, odobreno prema Klisi, uključite se u final za stazu 1.1 1000 fita AGL-a, QNH 1028. Mike India Hotel, napustite preko spojnice, bravo.